Dobrodošli na kanal Codex Militarija. U ovoj finalnoj epizodi o japanskim nosačima u Drugom svjetskom ratu pričat ćemo o Shinanu, bojnom brodu klase Yamato, pregrađenom u nosač zrakoplova. Na mnoge načine neobičan i puno manje ubojit od onog što se može pretpostaviti iz njegove veličine, te bez ikakvog utjecaja na Drugi svjetski rat, ipak je to bio najveći nosač zrakoplova na svijetu do američkog Forestala 54. godine. Nakon izgradnje dva broda klase Yamato, 40. godine započela konstrukcija iduća dva po četvrtom planu za proširenju flote iz 39. godine. Radilo se uglavnom o istom dizajnu, s minimalnim poboljšanjima, poput ojačanog dvostrukog dna ispod skladišta streljiva, stanjivanje oklopa za 10 do 20 mm budući da je procijenjeno da je originalni nepotrebno debeo, povećanju zapovjednih prostora i ugradnji novih protuzrakoplovnih topova od 100 mm. Planirani datum ulaska u službu je bio 45. godine, a brodovi su imali naziv 110 i 111. Za izgradnju broda 110 je proširen dok u Yokosuki, u kojem je bio izgrađen bojni brod Nagato. Jednake mjere tajnosti kao i za Yamato su primijenjene i na nove brodove. Visoka ograda je podignuta na 3 strane, a službene fotografije izgradnje broda ne postoje. Zapravo, postoje samo 3 poznate fotografije ovog nosača, od kojih su 2 s izviđačkih zrakoplova, a samo jedna u plovidbi nastala 11.11.44. godine. U radiokomunikacijama koje su Amerikanci redovito čitali, nikad nije spomenut. Pročišćenje brodogradilišta nije proveo profesionalni šintoistički svećenik koji bi morao doći izvana, već šef skele Osuga Tanetsuku, koji je imao odgovarajuću licencu. Brod 111 se gradio u istom doku u Kureu kao i Yamato. No početkom Drugog svjetskog rata gradnja na oba broda je pauzirana, dok se ne donese odluka što napraviti s tim brodovima. Zahtijevali su izuzetnu količinu resursa, a rat bi na ovaj ili onaj način bio gotov do trenutka kad budu dovršeni, pa bi ti resursi, čelik, dokovi i radnici, bili bolje iskorišteni za druge brodove. Trup broda 110 je bio dovršen 45%, a 111 30%. Trebalo je donijeti odluku što napraviti. Nedovršeni trup je zauzimao suhi dok koji je bio potreban za remonte postojećih brodova ili za izgradnju novih s kraćim datumom dovršenja. Trup je trebalo ili razrezati ili dovršiti tako da bude porinut i dok može biti korišten za druge svrhe. Donijeta je odluka da se trup dovrši i izbaci iz doka, bez planova za opremanje topovima i drugom opremom. 7 topovskih cijevi i nešto oklopa je već bilo dovršeno, no nisu nikad ugrađeni, a daljnja proizvodnja je zaustavljena. U proljeće 1942. godine Japan je saznao detalje američkog plana brodogradnje kroz zakon o floti dva oceana. To je prisililo i Japan da razmišlja o povećanju flote nosača zrakoplova. U ožujku 1942. godine donesena je odluka o prestanku gradnje broda 111 i preusmjeravanju materijala za dovršetak broda 110. Onda se dogodio Midway i svi prethodni planovi su revidirani. Donesen je dodatak 4. pomorskom planu za proširenje flote. Niz brodova će biti pregrađen u nosače zrakoplova, a započet će gradnja klase Unryu i Kaitaiho. Čim se trup broda 110 dovrši, koji je u tom trenutku bio na 70%, u njegovom doku će se paralelno graditi 2 nosača zrakoplova Unryu. Uskoro je potopljen i brod Kashino, koji je sagrađen za prijevoz topovskih kula za Yamato. U tom okruženju, u srpnju 1942. godine, je donesena odluka da se brod 110 pretvori u nosač zrakoplova. Visoki stupanj dovršenja trupa je značio da će modifikacije biti ograničene i da neće biti moguće doseći karakteristike namjenski građenog broda tih dimenzija. Zato je admiral Iwamura, načelnik mornaričkog stožera, osmislio taktiku prema kojoj Shinano, kako je brod nazvan 1. srpnja, neće biti klasičan nosač zrakoplova, već oklopljeni nosač za pomoć drugim nosačima. Smatralo se da će novi brod biti nepotopiv kao i Yamato i da će stoga moći služiti kao odskočna daska zrakoplovima koji bi se na njemu punili gorivom, slično ranijem konceptu za Taiho. No glavni stožer mornarice se protivio tom konceptu i postignut je kompromis. Shinano će biti dovršen kao klasičan oklopljeni nosač s dodatnim spremnicima za gorivo, bombe i torpeda, kako bi mogao opskrbljivati zrakoplove drugih nosača u slučaju potrebe. Novi datum dovršenja je bio veljača 1945. godine. No nakon katastrofalne bitke u Filipinskom moru polovicom 1944. godine došla je naredba da se gradnja ubrza i pojednostavi. Namjera je bila borbeno osposobiti brod, a izgradnju dovršiti kad to bude moguće. Naredba glavnog stožera mornarice, načelniku pomorskog arsenala Yokosuka, je uključivala sljedeće. Minimalno uređenje stambenih i skladišnih objekata,
minimum drvenih dijelova da se spriječe požari. Preskače se ispitivanje hermetičnosti plinski nepropusnih odjeljaka i hermetičnosti odjeljaka iznad srednje palube. Radovi na strojevima i oružju se odgađaju, a datum za porinuće je određen za 5. listopada. Posuđeni su radnici iz drugih brodogradilišta i uključeni su studenti pomorske škole, kao i korejski i tajvanski radnici i ženski dobrovoljački korpus, da bi se ovaj rok stigao. 10 osoba je poginulo zbog pretjerane žurbe. 5. listopada suhi dok se počeo puniti morem. Kad je visina mora dosegla 8 metara, vrata doka su se raspala i bujica je bacila brod naprijed. Osoblje na palubi je popadalo u more, a 100 komada čelične užadi i 50 od konoplje je popucalo. Brod je nekoliko puta udario pramcem u prednji dio doka. Neuspješno porinuće je smatrano vrlo nesretnim znakom. Brod je ipak porinut, jer dok je bio oštećen i nije ga se moglo zatvoriti. No čim je popravljen, brod je vraćen u njega i pramac je popravljen do 23. listopada. To je značilo da nije mogao sudjelovati u bitci kod Leytea, za koju i onako nije imao zrakoplova. Vrijeme je da pogledamo njegove tehničke karakteristike. Kako sam rekao, radi se o najvećem nosaču zrakoplova u Drugom svjetskom ratu i desetljeće iza. Po standardnoj težini, koja se istina danas više ne koristi, je bio teži čak i od super nosača klase Kitty Hawk. Tek je nuklearni Enterprise 61. godine bio neprikosnoveno veći u svakom pogledu. Istisnina je iznosila 65.800 tona, a istisnina u punom opterećenju 71.890 tona. Duljina trupa je bila 266 metara, a širina 36 metara s gazom od 10,3 metra. Strojevi snage 150.000 konjskih snaga su bili identični onima na Yamatu, s dizajniranom brzinom od 27 čvorova, koja ne može biti potvrđena zato što brod nije nikad proveo testove brzine. Domet je bio 19.000 km pri brzini od 18 čvorova. Ponovno najzanimljiviji dio broda je njegova letačka paluba. Ona je bila najveća od svih japanskih nosača, duljine 256 i širine do 40 metara. To je bilo više nego dvostruko u odnosu na, recimo, Soriju, naročito u širini. Zrakoplovi su mogli biti parkirani na njegovim stranama, dok je sredina bila slobodna za slijetanje i poljetanje. Paluba je kao i na Taihu bila oklopljena i dio konstrukcije broda, ne nadgrađe dodano na nju poput Akagija i Kage. Debljina oklopa na palubi je također bila 75 mm iznad 20 mm konstrukcijskog čelika, a jedini podatak o njenoj veličini govori da je oklopljeni dio bio dug 210 metara i širok 30 metara, čime je bio pokriven veći dio broda. Bilo je ugrađeno 15 žica za zaustavljanje zrakoplova, od kojih 5 na pramcu, da se omogući slijetanje i u drugom smjeru. Paluba je bila prekrivena mješavinom piljevine i cementa, umjesto drvenih ili planiranih lateks obloga na drugim nosačima. Ovako je smanjen rizik od požara, a dobivena je površina otporna na proklizavanje. Hangar je zanimljiv zato što je nemoguće naći točne podatke. Svi detaljni nacrti, kao i za Yamato, su uništeni na kraju rata i svi ovi podaci su izvedeni svjedočanstava ljudi koji su radili na njemu. U većini izvora se spominje samo jedan hangar, dimenzija 163 metra, širine od 20 do 33 metra i visine 5 metara. To bi odgovaralo zračnoj grupi koju je planirano nositi, a hangar je bio uži od trupa broda zbog dizala za streljivo za protuzračne topove i dimnjaka s obje strane broda. No, položaj 2 dizala, na pramcu i na krmi, ne odgovara tim dimenzijama hangara. Čini mi se da je većina konvencionalnih izvora pogrešna u ovom pogledu. Stoga sam skloniji vjerovati japanskim izvorima, koji spominju da je postao jedan hangar dimenzija oklopljene palube, 210 sa 30 metara, od kojih je sražnji dio dug 83 metra bio potpuno zatvoren i oklopljen, a prednji dio od 125 metara je mogao biti otvoren na svojim bočnim stranicama. Svrha je bila naoružavati jurišne zrakoplove na njemu, a po potrebi ih baciti u more u slučaju požara, kao i bombe i torpeda koje nose. Stražnjih 15 i prednjih 30 metara nije korišteno kao hangar, već je u stilu ranijih japanskih nosača bilo otvoreno. Možda je postojala namjera da se pramac kasnije zatvori, poput Taiha, što bi bilo logično, ali nisam naišao na tako nešto u izvorima. U svakom slučaju, hangar je bio površinom manji od onih na Shokaku i Taihu, zbog toga što se koristila samo jedna razina broda. To je bilo uvjetovano težinom oklopa, zbog koje je trup bio uronjen u more više od idealnog za jedan nosač. Zbog toga nije bilo moguće napraviti hangar na 2 razine.
Ventilacijski sustav u hangarima je znatno pojačan, da se ne ponovi sudbina Taiha, i u njega su ugrađeni svi mogući sustavi za borbu protiv požara koje je Japan mogao izmisliti, uključujući sustav za gašenje požara pjenom koji se slijevao po cijelom hangaru, 3 odvojena protupožarna sustava unutar zaštićenog područja i više oklopljenih kontrolnih i upravljačkih mjesta na bočnim zidovima hangara. Spremnici za gorivo, kapaciteta 720.000 litara, su zaliveni u 2.500 tona betona da se spriječi njihovo pucanje i curenje benzina i benzinskih para. Na brod je ugrađen zapovjedni most na desnoj strani, sličnog dizajna kao i Taiho, s dimnjakom integriranim u njega. Zbog malene visine broda nije bilo moguće iskriviti ih iznad morske površine kao na prethodnim nosačima, pa su morali biti integrirani u most. Na mostu su se naravno nalazili i radari tip 21 i tip 13. Važna inovacija je bila punjenje zrakoplova gorivom i naoružavanje na palubi umjesto u hangaru, da se smanji ranjivost na požare u njemu. Brod je navodno bio toliko velik i kompliciran iznutra da su članovi posade imali velikih problema da pronađu svoje zadano mjesto, lutajući po brodu i po pola dana. Što se tiče ostalog oklopa, zanimljivo je da originalno ugrađen oklop od 400 mm nije mican tamo gdje je dovršen iznad skladišta streljiva, ali je uklonjen na ostalim dijelovima i ugrađen je pojas od 160 mm, a ispod njega je bio donji pojas od 200 do 75 mm koji se stanjivao kako je išao do dna broda gdje je služio kao dodatna zaštita od torpeda, kao na klasi Yamato. Taj donji pojas je već bio ugrađen i nije imalo smisla micati ga. Također je zadržan horizontalan oklop od 100 do 190 mm iznad strojeva i streljiva, koji je jednako bio dio konstrukcije broda i nije ga bilo moguće ukloniti, kao i sustav zaštite od torpeda s Yamata. Radilo se o vjerojatno najbolje zaštićenom nosaču zrakoplova ikad, koji je u nekim dijelovima mogao izdržati pogodke topovima s drugih bojnih brodova, što je sasvim jasno s obzirom na njegovo podrijetlo. Teško naoružanje je bilo standardno i slično klasi Shokaku, sa 16 topova od 127 mm, te čak 35 trostrukih i 40 jednostrukih ležišta za topove od 25 mm, ukupno oko 150 cijevi. Postavljanje tih topova nije bilo dovršeno u trenutku kad je potopljen, a nepoznato je zašto su se za korištenje razmatrali stariji topovi, umjesto novijih od 100 mm ugrađenih na Taiho. Također je bilo planirano ugraditi nekoliko lansera raketa od 120 mm, ali to su bile nenavođene rakete, koje su slično posebnim zrnima za Yamato stvarale zavjesu gorućih traka koje nikad nisu postigle ništa protiv savezničkih zrakoplova. To je značilo da je čitav prostor oko letačke palube načičkan oružjem, no budući da je ono bilo smješteno palubu ispod letačke, nije postala mogućnost paljbe preko palube. Kapacitet za zrakoplove je bio samo 42 zrakoplova uz 5 u rezervi, iako postoji planovi za korištenje 59 zrakoplova. To je bilo 18 lovaca A7M Repu i 18 Aichi B7A dvonamjenskih bombardera, te 6 izviđačkih zrakoplova Nakajima C6N uz još 5 u rezervi. U stražnjem dijelu hangara je ostalo prostora za radionicu za popravak zrakoplova, koja je bila namijenjena za vlastite i zrakoplove s drugih nosača. Posada je iznosila 2400 mornara. Nakon 2 tjedna opremanja nakon porinuća, brod je 9.11.1944. godine fotografiran od strane američkog bombardera B-29. Japanska mornarica je isti dan naredila premještanje u sigurniji Kure, gdje bi se dovršili radovi na opremanju. Yokosuka je bila ranjivija na američke napade koji su se očekivali nakon što je nosač fotografiran, a i velik broj prinudnih radnika u Yokosuki je ostavljao sumnje u kvalitetu radova. Na brodu je u tom trenutku bilo utvrđeno 500 defekata u izgradnji, koji su se postepeno sanirali. 8 od 12 bojlera je bilo ugrađeno i maksimalna brzina je bila 20 čvorova. Brod nije bio sasvim spreman za plovidbu i kapetan Abe je neuspješno pokušavao odgoditi polazak. Velik broj vodonepropusnih vrata još nije bio ugrađen. Testovi vodonepropusnosti nisu provedeni i otvori za žice i razne cijevi nisu bili zatvoreni. Pumpe i crpke također nisu bile u funkciji, a posada nije utrenirana u korištenju pokretnih pumpi. Testovi slijetanja su provedeni i bili su uspješni, iako su časnici utvrdili da posada na nosaču još nije odgovarajuće utrenirana. Zbog ogromne palube, slijetanje je navodno bilo vrlo ugodno u odnosu na druge nosače. Za testiranje čak nisu korišteni niti mornarički zrakoplovi, već kopneni lovci koji nisu koristili žice za zaustavljanje. Tijekom tih testova je nastala jedina do danas preživjela fotografija broda. 28.11. brod se uputio za Kure,
praćen s 3 razarača, od kojih je jedan bio ograničen na 28 čvorova, zbog nepopravljene štete od bitke kod Leitea i bez zaštite iz zraka. Razarači Hamakaze, Yukikaze i Isokaze su plovili ispred i na svakom boku broda. Na brodu se također nalazilo 340 radnika iz brodogradilišta, koji su nastavili radove na opremanju broda tijekom njegove prve plovidbe. Stoga je čitav brod bio otvoren iznutra dok su se radovi odvijali. U hangare je navodno ukrcano 6 jednokratnih napadačkih brodica Shinjo i 50 ljudskih navodećih bombi Oka, pa je kružila šala da se posada nada da i Shinano neće biti pretvoren u kamikaze brod. Da su znali sudbinu Yamata nekoliko mjeseci kasnije, bilo bi manje smiješno. Zbog nedostatka zračne podrške, nosač je plovio po noći, te isplovio u 18 sati. Već u 20 sati i 48 minuta na radaru ga je detektirala podmornica Archerfish, kojim je zapovjedao kapetan Joseph Enright. Ona je upravo završila svoju misiju spašavanja posade oborenog B-29 i bila je na putu prema Tokiju, da bi napadala trgovačke brodove uz obalu Japana. Shinano je detektirao radarski signal na svom detektoru Denpa Tankiki, no računao je da će brzina kretanja od 20 čvorova spriječiti napad. Osmatrači su u 22 sata i 45 minuta opazili podmornicu ispred broda i u nekoliko navrata japanski razarači su se pomicali prema radarskim i vizualnim kontaktima. No, nisu uspjeli potvrditi da se radi o podmornici. Dogovoreno je bilo da se razarači drže blizu nosača, kako se ne bi otvorile pukotine u formaciji. To je vjerojatno spasilo Archerfish, koji je zamalo zaronio kad se jedan razarač zaletio na nju, no opozvan je sa Shinana. Pri jednom opažanju podmornice došlo i do zabune, kad je Yukikaze smatrao da će bliži Hamakaze presresti kontakt, a njegova poruka da to učini Yukikaze nije primljena. Zbog gubitka zapovjednika 17. divizije razarača u bitci kod Leitea, zapovjedna linija je bila nejasna i koordinacija lošija nego inače. Da je podmornica zaronila, sigurno ne bi više mogao uhvatiti Shinanovu formaciju. Archerfish je u 23 sata i 30 minuta poslao poruku američkom stožeru i svim ostalim američkim podmornicama o brodovima koje progoni. Odgovor je bio: nastavi s potjerom, Joe, sretno. Admiral Nimitz je navodno dodao: ovo je velika stvar, ne daj mu da pobjegne. Radio signali su detektirani na brodovima, ali nije im bilo moguće utvrditi smjer. Međutim, brzina je uskoro pala na 18 čvorova zbog pregrijavanja osovine. To je bila slična brzina kao i ona prateće podmornice na površini. Nosač i razarači su plovili cik-cak da izbjegnu torpedne napade, što je omogućilo podmornici, koja je plovila pravocrtno, da održi udaljenost, koja je varirala od 6 do 10 km bočno od formacije, čekajući priliku za napad. Zbog usporavanja Shinana, njena brzina od 19 čvorova uz kretanje cik-cak je bila čak i dovoljna da podmornica postepeno prestigne formaciju. Igrom slučaja, oko 3 sata ujutro formacija je skrenula prema podmornici i Shinano je otkrio desni bok unutar dometa torpeda. Podmornica je zaronila i krenula u napad. Jedan od razarača je prešao preko podmornice bez da ju je otkrio. 6 torpeda je ispaljeno s udaljenosti od 1280 metara u 2 serije od 3, s nadom da će druga 3 torpeda pogoditi ista mjesta kao i prva 3. Međutim, postignuta su 4 pogotka u središnji i stražni dio broda. Shinano je prvi trenutak smatrao da se radi o 2 pogotka, a Archerfish da je pogodio sa svih 6 torpeda. Pogodci na sredini su bili najopasniji, te su razorili osovinu na desnoj strani i poplavili strojarnicu. Razarači su počeli bacati dubinske mine, njih ukupno 15, ali nijedna nije bila ni blizu podmornice koja je izronila 3 sata kasnije, u 6 sati i 15 minuta, no na periskopu se nije moglo vidjeti ništa. Brod se brzo nagnuo 10 stupnjeva. Kapetan je bio siguran da nekoliko torpeda ne može nauditi njegovom nepotopivom brodu, tako da je održana maksimalna brzina, što je pogoršalo štetu. Od 6 bojlera koji su se koristili, 4 su još bila u funkciji, kao i 3 od 4 propelera. Plavljenje unutrašnjosti broda se nastavilo, kao i naginjanje, i to usprkos protuplavljenju na lijevoj strani, gdje je more pušteno čak i u strojarnicu u pokušaju da se brod ispravi. Posada je polako postajala svjesna ozbiljnosti situacije, te su civilni radnici iskrcani kako ne bi smetali operacijama spašavanja broda. No, ništa nije pomagalo. More je nadiralo kroz otvore iz pregrade u pregradu i nije ga bilo moguće zaustaviti. Brzina je naravno padala i oko 7 sati ujutro strojevi su se potpuno ugasili. Pokušaj tegljenja s 2 razarača nisu uspjeli, budući da mali brodovi nisu mogli pokrenuti ogromni brod i čelična užad koju su koristili je popucala.
Postoji svjedočanstvo da je otkinuto čelično uže obezglavilo jednog člana posade razarača. Struja na Shinanu je nestala u 9 sati, a u 10 sati i 18 minuta sva preostala posada se počela evakuirati kad je brod bio nagnut 30 stupnjeva. Protuplavljenje više nije bilo moguće, budući da su ventili zato bili iznad površine mora na lijevoj strani. Portret cara je evakuiran na kuter sa Shinana, ali njega je prevrnula izbočina na trupu broda koja se pojavila kako se brod sve više naginjao. Portret je kasnije ipak spašen kad ga je Hamakaze uočio kako pluta u moru, a neki mornari su se držali za bombe oka koje su skliznule s broda. Kad je more došlo do spuštenog dizala, mlaz vode je usisao velik broj mornara natrag u brod. U 10 sati i 57 minuta se konačno prevrnuo, povukavši za sobom 1435 članova posade i civilnih radnika. Kapetan Abe i oba navigatora su odlučili potonuti sa svojim brodom. Car Hirohito je nakon vijesti o gubitku broda navodno izjavio: šteta. Uzroci potapanja Shinana su jasni iz već dosad izloženog, a treba napomenuti i da je dubina od 3 metra na koju je kapetan Archerfisha postavio svoja torpeda značila da su ona pogodila spoj gornjeg i donjeg oklopnog pojasa, što je bila poznata slaba točka na brodovima klase Yamato. Da su torpeda plovila na standardnoj dubini i pogodila brod niže, moguće da bi šteta bila manja. Jedna greda je izbijena iz ležišta i probila je rupu do strojarnice pokraj. Uz neugrađena i nefunkcionalna vrata između odjeljaka, hidroizolacija nije postojala i brod naprosto nije bio spreman za borbu, te njegov gubitak nije iznenađujući. Službena istraga u Japanu je zaključila da je toliko strana odgovorna za gubitak broda da nitko nije optužen. Priznalo se da je putovanje nedovršenog broda bilo rizik koji se nije isplatio. Preživjela posada je provela nekoliko mjeseci u izolaciji kako se ne bi saznalo za gubitak nosača. Sami Amerikanci nisu uopće bili svjesni da nosač postoji, te su kapetanu Enrightu priznali da je potopio pomoćni nosač Hayatake, kako su Amerikanci zvali klasu Hio, a tek iza rata su ga odlikovali kad su shvatili što je zapravo potopio. Shinano je bio posljednji flotni nosač koji je Japan uspio donekle dovršiti u Drugom svjetskom ratu. Postojala su još 2 nosača klase Onryu, koji međutim nisu nikad niti zaplovili. Sa Shinanom je nestala bilo kakva nada da će japansko pomorsko zrakoplovstvo biti ikakva prijetnja, iako je to bilo jasno i bez njega. S ovim videom završavam seriju o japanskim nosačima u Drugom svjetskom ratu. Fascinantna je to priča o tehnološkim i operativnim izazovima i zato sam ju htio ispričati. Japan je započeo snažno i uložio gotovo sve što je mogao u gradnju svoje pomorske zračne sile. Na vrijeme su ispravno prepoznali gdje leži budućnost pomorskog ratovanja, iako su se također usporili konstrukcijom ogromnih bojnih brodova, što su na kraju bili izgubljeni resursi u doba kad si to Japan nije mogao priuštiti. Kad se američki ratni stroj zahuktao i uz nesreću kod Midwaya, rat je na dugi rok bio izgubljen. No fascinantne bitke nosača u 1942. godini, kad je paritet ili čak i japanska tehnološka i doktrinarna prednost postojala, su mogle otići na bilo koju stranu i produljiti rat na Pacifiku. Taj rat Japan nipošto nije mogao pobijediti, jer je njegova industrija bila nemjerljivo manja od američke i nije mogao pobijediti u bitkama iscrpljivanja koje su slijedile. Sve u svemu, nadam se da ste naučili nešto novo kroz ova videa i nadam se da se uskoro opet vidimo.